Gospodo i gospođe, život mnogih hrvatskih velikana bio je težak, turoban i bjedan. Danas, kad ćemo slušati besmrtne skladbe našeg velikog Lisinskog i osjećati veličinu njegovog stvaranja, osvrnut ćemo se ukratko na 13 zadnjih godina njegova života koji je proveo nesvaćeno svojih suvremenika. Bilo je to godine 1841. Lisinski je tada bio besplatni vježbenik u jednom državnom uredu. Servus, Savinice. Dobro da si kod kuće. Servus, Striga. Što se je dogodilo? Kako sam se zadihao. Velike stvari, veliki događaji, moj Lisinski. Gaj dolazi u Zagreb. Naš veliki Hrvat, veliki narodnjak. Dočekat ćemo ga, kako to dolikuje hrvatskoj mladeži. Sjajno, Striga. Ali što ćemo, kako ćemo? Slušaj, Nacek, dosta je tih tvojih spisa. Pa zar je to posao za tebe? Ču uvijek biti neki pisarčić? Volim, Striga. Što to radiš? Pazi što ću ti kazati. U tebe je velik glazbeni dar, a taj mora u hrvatskom narodu doći do izražaja. Sad se moraš ozbiljno prihvatiti posla. Nije to samo tako, dragi moj Striga. Tako i nikako drugačije. Vidiš, Amice... Slušaj, ja ti jamčim, prodrijećemo. Demeter je napisao pjesmu u čast Gajeva dolaska. A ti ćeš tu pjesmu u glazbi. Ali Štriga... Slušaj. Prosto zrakom ptica leti. Prosto gorom zvijer prolazi. Ja da se lanci speti dan tuđincu da me gazi. Šta kažeš? Te riječi, ta misao. Daj mi da vidim. On ne voli mrijet prije. U tom naša krv ne bije. Moj dragi, ti ćeš tu pjesmu uglazbiti i to će biti prva hrvatska budnica. Da? Imaš pravo. Ali ja se ne usuđujem. Vidiš, dragi Štriga, ja nisam još ništa za javno skladao. Bojim se da nisam tome dorastao. Istina, glazba je sav moj svijet, ali
za tako svečanu zgodu. Vatroslave, ti ćeš ovu pjesmu skladati. Samo ti. Pa ti si rođeni umjetnik. Štriga, Štriga, ti si zaneseljar. Ali ipak ću pokušati. Moraš, Vatroslave, moraš. Stvorit ćemo velika djela. A sada te ostavljam tvojim muzama. Trgni se, Lisinski. Sad je trenutak. Pokazat ćemo svijetu što može hrvatska mladež. Do viđenja, Mice. Do viđenja, Štriga. Ako sam razorio ovaj sjajni umjetnički ugođaj, ali... Dobro je, dragi Striga. U moje ste kući uvijek dobrodošli. Sretan sam što mogu tako slobodno ulaziti u dom grofice Sidonije Rubido, naše sjajne domorotke i velike umjetnice. Samo bez laskanja, dragi Striga. Ne, ne, draga grofice. On govori iz srca svih nas. O, moji trubaduri. Pa zar smo se sastali da dijelimo komplimente? Poslužite se, radije gospodine. Hvala, grofice. Grofice, imam jednu molbu. Jednu veliku molbu. No, recite, Striga. Htio sam vas, grofice, zamoliti da pokušate otpjevati ovu skladbu. Sigurno opet neka nova arija, je li, Striga? Ne, ne, nije operna arija. To je jedna nova hrvatska pjesma. Hrvatska pjesma? Da. Zanimljivo. To je hrvatska budnica. A tko je skladatelj? Naš daroviti Lisinski. Vatroslav Lisinski. Lisinski? Koji je uopće taj Lisinski? Zato ćemo se uvijek baviti s tim našim nesretnim diletantima. Ne trudite se, grofice. Sigurno nije vrijedno. Ali, dragi ilustristi me, zašto odmah tako strogo? Istina, grofice, Lisinski još nije poznat. On je skroman i povučen, no veoma je nadaren. Grofice, morate nam pomoći da ova hrvatska budnica prodre u javnost. Hoću, Štriga, dragi volje. Grofice, vi ste pravi anđel. Dobro, Štriga, dajte samo da čujemo. Pokušajmo, profesore.
Pa, to nema linije. To nije uopće nikakva arija. Potpuni diletantizam. Mir, tiše. Nije to loše. Dobra je to pjesmica. Zvuči kao neka budnica. Nama i treba dobrih budnica. Ja mislim da je ovaj skladatelj veoma nadan. A kako se ono zove? Lisinski. Aha, Lisinski. Mladež je žarko prionula uz Lisinskoga. Da ih ne bi smetali neprijatelji narodne misli, oni se sastaju u šumi Tuškanca gdje uče pjevati budnice koje sklada Lisinski. Dam Tuškincu, dam me gazi, ko ne voli umre prije, putom naša krv ne vrije, ko ne voli umre prije, putom naša krv ne vrije. Nije dobro, djeco, nije krv ne vrije, nego krv ne vrije. Tako, sad idemo iz početka. Rostom zrakom ti to leti, rostom gorom zvijer prolazi, a ja na se lanci peti, dam tuđincu da me gazi, ko ne voli umre prije, putom naša krv ne vrije. Ali u tom idealnom zanosu nitko se nije pobrinuo za Lisinskoga. Da bi imao od čega živjeti, on obilazi kuće svojih sugrađana i podučava uz neznatnu nagradu njihovu djecu u gazdi. Nagovorila osta da ti dade ovu sobicu. Nije baš osmjena, ali tako se mogu bar malko za sebe pobrinuti. Pa ti me i ne slušaš. Slušam te, draga, slušam. Oprosti. Ti si tako mila i dobra. Zabrinjuje me i sama pomisao na to da bi tvoji mogli saznati da dolaziš ovamo gore. Ali, dragi. Vidiš, Edice, nedostaj mi odvažnosti da zaprosim tvoju ruku. Ja nisam još ništa postigao. Pa je to tako jadno. Sve će biti dobro, dragi. Vidjet ćeš. O, lupčići moji. Prostite, ako smetam. Želite li možda da nestanem? Molim, ja ću nestati kao čarobnjak. Tiju, prigaj ovdje. Iu, Rigen, nema. Ali, dragi Striga. Ljubim ručice. Samo ti ostani. Ti jedini znaš za našu tajnu. Odloži, Amice. Hvala. Ti si nam uvijek dobro došao. Dobio sam i ja jedan čarobni paketić. O, pa to je sjajno. Gledaj, sami čarobnjaci. Pa to još nije ništa slavno opisno. Pazite dobro. Moje su ruke sada prazne, jer ne? Opus, opus.
ovaj prilog ovoj svečanosti. Bravo, Štriga, molim, sjajno! Izvoli sjesti, Amice. Hvala. Okuda vama, Štriga, toliko životne snage? Da vi ste pravi meteor. Šta? Šta sam ja? Meteor. Jajni meteor, na našem žmurnom nebu. Postaćemo mi svi meteori, ako bude potrebno i repatice. Pomešemo našim sjajnim repovima svu tu našu uspavanu sredinu koja nas tišti. Štriga, ti si zaista sjajan. Ali, djeco, šalu na stranu. Slušaj me, Vatroslav. Ja mislim da je dosta skladanja tih malih pjesmica i budnica. Štriga, ti znaš... Molim te, nemoj me prekidati dok ne izgovorim sve. Ti, Vatroslav Lisinski, skladat ćeš operu. Operu? Da, da, operu. Prvu hrvatsku operu. Evo, pogledaj, tu je libreto. Pisao ga je Janko Car, a odradio ga je sam Dene. Ti misliš da bi mi... Da, da, mi imat ćemo svoju operu. Zvaće se Ljubav i zloba. Ti ćeš skladati operu? Bože, Bože. Samo jedan Lisinski može skladati prvu hrvatsku operu. Smijem li se na to odlučiti? Imam li ja tu snagu? Imaš vatru, mora. Samo ti, Lisinski, niko drugi. Živjela prva hrvatska opera. Živjela. Lisinski je najsretniji kad u svoju zarušnicu Hedvigu šeće divnom prirodom. Njegova nježna duša osjeća se tada kao preporođena. Nadahnuće koje mu daje priroda donijeće bogate plodove u njegovom umjetničkom stvaranju.
Radeći marljivo dane i noći, Lisinski dovršava svoju prvu operu. Čitav napredni Zagreb podupire njegov rad. Svi se pripremaju da bi izveli prvu hrvatsku operu Ljubav i zloba. Nije tada bilo hrvatskih opernih umjetnika, ali tu je bila rodoljubna mladež koja se oduševljeno prihvatila posla. Kazalište na Markovu trgu doživjet će naskoro svoj najsvečaniji dan. Izvedbu prve hrvatske opere. Gospodin Štrika! Jelice, Jelice, dođi k pameti, požuri se, pokus počinje u 10 sati, a nismo još gotove. Osvanuo je žalostan dan u hrvatskoj povijesti. Dan 29. srpnja 1845. Na Markovom trgu prolivena je krv hrvatskih omladinaca. Žrtve nisu bile uzaludne. Narodna svijest nije bila ugušena ni grubom silom. Prošlo je tek malo vremena, a hrvatska narodna misao budi se opet. Nastupio je konačno i slavni dan prikazivanja prve hrvatske opere u kazalištu na Markovom trgu u Zagrebu.
Možda će grofica Rubido biti uvriježena što nismo došli na tu njihovu slavnu premijeru. Ali ja kao predsjednik glazbenog zavoda ne mogu podupirati diletantizam. Ja se čudim grofici da se upustila u taj neozbiljni pothvat. Kad čovjek samo pomisli koliko je truda i novaca uloženo za ovu pajacadu, ma to je da pobjesniš. Ali dragi ilustrisine, pa oprema i raskošna odjela bit će jedino što vrijedi na toj priredi. Ništa za to, dragi amice. Taj fijasko treba proslaviti. Živili! Predstavljaš danas. Oho, ja se mogu već stavljati, moj dragi, ali ja ne znam pevati. To mi je jedina falinga. Imaš ti i druga falinga. No, šalu na stranu. Čuj, to ti mora danas nekaj finoga biti, jer sva naša mlada gospoda predstavlja. Vraži, dečki i puce. Ali, prosim te lepo, daj ti meni rastumači kaj je to zaprav ta opera. To ti je tak, muzika igra, fino oblečeni ljudi španciraju po križi, tim tam, mašaju s rukama, klečeju pred pucama i fur popeju. To ti se onda zove opera. Thank you.
plešaj, kako plješću. Zaista, Hedice, sve je bilo sjajno, i grofica, i štriga. Izvolite, grofice, pred zastav. Molim. Moje ime. Kako sam sretna i ponosna. Ali nisam ja to zaslužio. Moj veliki umjetnik. Čovječe, za Boga, što si se tu sakrio? Dođi, pa publika te želi vidjeti. Uspjeh te naše prve opere bio je izvanredan. Novine su pisale o tom događaju s velikim oduševljenjem. Pjesnik Stanko Braz napisao je lijep prikaz ove prve operne izvedbe, pun hvale za Lisinskoga i sve sudjelujuće. Lisinski je radio neumorno i s velikim zanosom na ostvarenju svoje opere, misleći na sve drugo, samo ne na sebe. Njegovo i onako nježno zdravlje nije bilo doraslo tako velikim naporima, pa se on poslije praizvedbe teško razbolio. Evo, Vatroslave, to će ti olakšati boli. Tako. Hvala, draga. Piše mi opat Krizmanić. Pročitaj, draga. Dragi moj Lisinski, još sam sav uzbuđen sjajnim uspjesima koje je postigla naša narodna stvar. Ti si, sinko, mnogo učinio za hrvatski narod. Nije to važno. Pročitaj samo konac pisma. I zato, bez mnogo razmišljanja, dođi odmah k meni u Bistricu. U ovoj ćeš se divnoj prirodi oporaviti. Čekam te, otvorena i prijateljska srca. Tvoj opat Krizmanić, župnik u Mariji Bistrici. Thank you.
Uzmi, sinko, uzmi. Samo po domaći. Još ovu bocicu. Ovo ti je pravi zagorski puran. Hvala, ilustrisime. Dosta sam jeo. Zaista ne mogu više. E, moj mladi prijatelju, nećemo tako. Tebe čekaju još druge zadaće. Moraš ojačati. Hoću, ilustrisime. Vi ste tako dobri. Ja ne znam kako ću vam se odužiti. Ne brini se za to, umjetniče moj. Imaš ti drugih briga, znam ja. Zaklela se zemlja raju da se tajne sve doznaju. Kakve tajne, ilustrisime? Ja ne znam što mislite. A, znaš ti, dobro, amice. Uostalom, što radi moj prijatelj plemeniti gospodin, varoški sudac Ivan Ban? On je sjajan gospodin. A još sjajniju čerku ima, Pikrodu Siksalta, a? Znamo mi sve, ali nešto mi moraš obećati. Ti i tvoja Hedviga morate se vjenčati pri meni na Bistrici. To vam vrlo rado obećajem, ilustrisime. Ali ja moram još mnogo toga postići da budem dostojan Hedvige. Ona je tako dobra i plemenita. Da, da, to je poznata stvar. No čini mi se da te taj razgovor malo zbunjuje. Čekaj, pokazat ću ti nešto. Matek, Matek, donesi iz moje sobe onaj stari kantual. Prosim te, Petri, odmah. Znaš, imam jedan stari kantual, a taj će tebe zanimati. Crkvena ti je glazba, a mice, temelj svjetovne umjetničke glazbe. Imate pravo, ilustrisime. Tako bih se želio potpuno posvetiti glazbene umjetnosti. Vi znate, ilustrisime, da je to moj životni cilj. Najizvoliju presvetli. Aha. Sad ćemo mi pokazati mladom umjetniku kakve mi note imamo. Gledaj, to ti je nekaj. Ave Maristela, Dei Mater Alma, Atque semper Virgo Felix Eli Porta. Da, pogledaj si ti to malo bolje. Aha. Thank you.
sjajna ova poloneza? Izvrsna. Od Lisinskoga. Neobično dobre volje, stric. Ko to ne bi bio u vašem društvu, divna grofice? Skanda! Kako ta grofica opet ljubaka s tim štrigom. Kao da je na pozor. Da, imaš pravo, mačice. Večera je bila sjajna. Naš vrli predsjednik dobio je danas dobru lekciju. Ja mislim da bi to neće tako lako oprostiti. Zdravlje najšarmantnije dame Zagreba. Ova poloneza bila je zaista iznenađenje. To me neizmjerno veseli, draga grof. No, ipak čeka jedno malo iznenađenje. Što to? Evo, već dolazi. O, gospođice Hedviga. Da vam se striga. Ručice. Da ne, tome se niste nadali. Zaista ne. Samo časak, djecu, da vidim i sada zgodam trenutak. Gospodjice Hedviga, ja sam zaista iznenađen. Ne čudite se ništa, dragišti. Odlučila sam da poduzme nešto vrlo važno. Ovdje na plesu? Da, ovdje. Danas je prisutan naš svjetli ban, pa sam zamolila groficu da me predstavi. Što ste to nakanili za Boga? Vidjet ćete. Thank you.
dobar večer, ilustrisime. Bog da je, servus, amice. Vidiš, da moji zagorski furani ipak neka je vredio. Već mnogo bolje izgledaš. Što si tako zamišljen? Ilustrisime, ovdje kod vas je vrlo lijepo i spokojno. Tav sam obuze time kako narod ovdje divno pjeva. Zapravo bi trebalo stvarati samo u tom duhu. Vidiš, sinko, to sam ti ja već davno konstatirao. Nisam ja ništa htio govoriti. Neka naš mladi umjetnik sam dođe na te misli. Te mi je stara pamet. Ono najglavnije sam skoro zaboravio. Dobio si pismo iz Zagreba. Ali nije ženski rukopis. Već dugo nisam ništa dobio. Ko ti to piše? Štriga mi piše. Štriga? A jer kaj važnoga? Vrlo je važno, ilustrisime. Čujte. Naš vrli Demeter napisao je tekst za tvoju novu operu. Što kažeš na to? Opera će se zvati Porin ili Oslobođenje Hrvata ispod franačkog ropstva. Junačka opera. Divno, sjajno! Ma već druga hrvatska opera. Ma vi ste sjajni mladi ljudi. Čitaj dalje. A drugo? Tvoj Štriga ti je uredio i osigurao potporu za glazbene nauke u Pragu. Preporučno pismo za kneza Rohana, pokrovitelja Praškog konzervatorija, napisat će ti na zamolbu Hedvige, sam naš presvjetli ban. Vidiš, to je puca. Budući da nije mogao biti primljen u Praški konzervatorij, Lisinski uči privatno u orguljaškoj školi profesora Pića. I sam ravnatelj konzervatorija, profesor Kittel, podučava Lisinskoga u skladanju i instrumentiranju. U to vrijeme nastaje i druga hrvatska opera, Porin. Dovršen je već i treći čin.
Stekavši u Pragu veliko glazbeno znanje, Lisinski se vraća pun nade u svoj Zagreb. Molim, gospodo, još samo malo. Dolazimo do zadnje točke dnevnog reda. Ne čujemo. Vi se svi sjećate onog nekog Lisinskoga, kojeg su neke usijane glave poslale na studije u Prag. Kao da mi ovdje nemamo dosta vrlih i učenih glazbenika. Eto, taj Lisinski vratio se sada u Zagreb, pa traži da ga namjestimo u glazbenom zavodu. A šta je naučio ovaj mladić u Pragu? Tu su neke sjajne svjedočbe koje govore da je on u Pragu mnogo naučio. To su mu vjerojatno prijatelji isposlovali. Gospodo, moram vas lojalno upozoriti da je ta ilirska hajdučka četa u Zagrebu postala opasna. Jer imate mnogo zagovornika i među najvišim presvjetlim osobama. Pa zato mislim da bismo nešto ipak morali učiniti. Odbiti molbu. Sasvim jednostavno odbiti molbu. Ne bi baš bilo dobro odbiti molbu. Pa zato predlažem slavnom ravnateljstvu da toga Lisinskoga ipak namjestimo. Ja glasujem kontra. Mogao je ostati u Pragu. Dosta je tih diletanata. Upropastit će nam glazbenu umjetnost. Silencium, gospodo, silencium. Molim da me do kraja saslušate. Predlažem da tom Lisinskom dademo mjesto. Ali ne možda mjesto profesora ili čak ravnatelja. Začim ti mudrijaši teže. Ne, dat će mu mjesto besplatnog nadziratelja. Izvrsno. Nažalost, nemamo novčanih sredstava da mu platimo za njegov rad. Ali smo tako barem pokazali našu dobru volju. Nadam se da on neće kao besplatni nadziratelj dugo izdržati na tom mjestu. To je sjajno. Moramo profesorski stalež zaštititi od takvih diletanata. Molim, dakle, slavno ravnateljstvo, da ovaj moj prijedlog prihvati. Nekako. Dobro je. Prima se. Hvala, gospodo. Sjednica je zaključena. Lisinski prihvaća čak i mjesto besplatnog glazbenog nadziratelja u glazbenom zavodu, samo da bi mogao djelovati na širenju glazbene kulture. Pišete li, moje gospođice? Pišemo. Dobro je. Idemo dalje. Lisinski živi sada u teškim prilikama. Za njegov stvaralački rad preostaju mu samo duge, besane noći. On iscrpljuje svoje sile do krajnjih granica.
Lisinski! Amice! Probudi se! O, Štriga, što je? Gospode Bože, on spava, a ne brine se za stvari koje se oko njega događaju. Zaspao sam malo. Cijelu sam noć radio. Da znaš, završio sam Porina. Završio si Porina? Pa Nacek, to je sjajno! Dopusti da ti čestitam. Živio Porin! Ali Nacek, ti za cijelo znaš da skorih dana dolazi u Zagreb mladi kralj. Naravno da znam, ali zašto mi to kažeš? E, moj sinko, ti si jedan od glavnih koji nam mora pomoći da hrvatski duh ovog puta dođe potpuno do izražaja. Kako ja? Kako to misliš? Slušaj, odbor za doček sastavio je raspored velikog teatra Parea. Gledaj, ti ćeš dirigirati himne, ti ćeš skladati posebnu svečanu uvertiru i davat će se tvoja opera Ljubav i zloba. Divno! Ha, moj dragi, u kazalištu će biti čitav dvor. Što kažeš? Sjajno! Vidjet ćemo šta će nakon toga kazati oni naši mudrijaši. Sad je vrijeme da ih hametice potučemo. A onda, onda skladatelj hrvatskih opera neće više biti besplatni nadziratelj glazbenog zavoda, nego vođa cijele hrvatske glazbe. Hoćeš li? Svakako da hoću. Samo ja ne znam, kratko je vrijeme. Ne, nije vrijeme kratko. Svi ćemo pregnuti. Treba odmah započeti radom. Dobro. Hrvatske narodne misli nije sve to bilo po volji. Stvorena je druga odluka. Skladbe Lisinskoga brišu se iz rasporeda i cijela svečanost dobiva sasvim drugi značaj. Umjesto hrvatskih skladbi izvodit će strana kazališna družina talijansku operu Lucrezia Borgia. Da bude udarac još veći, Lisinski biva nenadano otpušten iz glazbenog zavoda. Dogodilo se ono za čim su išli neprijatelji hrvatske narodne misli. Lisinski je konačno slomljen. Thank you.
Očaran i ogorčen, Lisinski se zakleo da više nikada neće skladati. On je ponovno mali dnevničar na vladi. Hrvatska glazba izgubila je svog prvog velikog skladatelja. Ta nesretna mala sredina u kojoj je Lisinski živio, nije ga mogla shvatiti. Otkad je izgubio svoju glazbu, Lisinski prolazi osamljen kroz svoj daljni život, bez prave svrhe i kao u nekom snu. Gruba sudbina razorila je njegov najljepši san, ljubav s Hedvigom. Bura života konačno je i slomila Lisinskoga. Thank you.
Tako je zaboravljen i nesvačen svršio svoj tužni život skladatelj prve hrvatske opere. Vatroslav Lisinski doživljuje sudbinu mnogih velikih ljudi. Njegova vrijednost i veličina bile su spoznate tek nakon njegove smrti. Ali njegova velika djela žive i dalje.
najvećim zanimanjem očekivana praizvedba velikog hrvatskog slikopisa Lisinski održana je na sam Uskrs uoči treće godišnjice nezavisne države Hrvatske. Priredbu su posjetili mnogi visoki uzvanici na čelu s predsjednikom Hrvatske državne vlade, vitezom doktorom Mandićem. Zavoda Hrvatski slikopis, koji je izradio slikopis Lisinski, govorio je upravitelj zavoda Marijan Mikac. Glumci slikopisa Lisinski bili su tom prilikom srdačno pozdravljeni. Glumci prvog hrvatskog glazbenog slikopisa Lisinski oduševili su svoje gledaoce, te i oni poput drugih junaka slikopisnog platna moraju evo za vrijeme jedne priredbe u zagrebačkom slikokazu Danica dati mnoštvo svojih potpisa. Branko Špoljar, nosilac glavne uloge. Lidija Dominković, Hedviga Banova. I Veljko Maričić marljivo udovoljava željama gledalaca. Tu je naravno i grofica Rubido u osobi Srebrenke Jurinac.